to bi koristio bilo koji predsjednik HDZ-a? Moguće. Jer vi mislite da je u redu da Bošnjaci izaberu Hrvati na stane predsjednika? Nije u redu. Dakle, ja mislim da nije u redu. I mislim da to zaista jeste pitanje oko kojeg se treba sjesti dogovarati. Dakle, sve drugo što Čović priča je potpuna segregacija, diskriminacija, zloupotreba. Dakle, u tom procesu ne bih isključio pravo da to bude osnovna tema u razgovoru o izbornom zakonu. Ja sam to rekao više puta. Čović, da li da bude hrvatski član predsjedništva, da li bi on pristao da da indirektno...